Dobra večer, gledate Dnevnik. Evo što izdvajamo. U Tomislavgradu svečano obilježena 30. obljetnica brigade kralja Tomislava Hrvatskog vijeća obrane. Nakon 3 dana bogatog programa 5. Hrvatskog iseljeničkog kongresa, doneseni zaključci i rezolucija u cilju očuvanja hrvatskog identiteta. U suradnji s partnerima Livanjski tehnološki park Linovate, kojeg je pokrenuo Mate Rimac, provodi projekt Europske unije koji za cilj ima otvaranje novih radnih mjesta. Kako bi pacijentima omogućili anonimne prijave loših praksi, Ljubuški dom zdravlja provodi projekt SMS protiv korupcije. U organizaciji općine Tomislavgrad i udruga proisteklih iz Domovinskog rata danas je svečano obilježena 30. obljetnica utemeljenja brigade HVO-a Kralj Tomislav. Nakon mise zadušnice za 107 poginulih pripadnika brigade, kao i za sve poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje, uslijedio je mimohod do spomen obilježja gdje su položeni vijenci, nakon čega je upriličena i svečana akademija. Poručeno je kako je ovo dan za radovanje i dan koji obvezuje prenijeti uspomenu i sjećanje na Domovinski rat i brigadu Kralja Tomislava. Nije bilo srca u Hrvatskom informativnom centru u Tomislavgradu koje nije zadrhtalo kada je pripadnik brigade HVO-a Kralj Tomislav Jozo Čavar na svečanoj akademiji progovorio o suzi svoje majke za poginulim sinom Markom. Rekao je kako ta suza nije uvijek izraz boli, nego i radosti. Radosti kada se rodi dijete u obitelji, rodbini, susjedstvu, pa kada mu se nadijene ime za slobodu hrvatskog naroda palog strica Uja Katetića Stričevića, jer ta će djeca čuvati uspomenu na Domovinski rat, na brigadu Kralj Tomislav. Pa ja bih rekao sve najbolje, Bože moj, kako nam je lijepo bilo, bez obzira na sve te gobe, na rat, na nepravdu koja nam se događala, ali zajedništvo, prijateljstvo, dečki u toj brigadi, pa oslobađanje Kupresa, pa puno lijepih stvari. Bez obzira na svu bol, na patnju koju su prošli naši branitelji, mi u svojim srcima nosimo nešto lijepo, sveto, i to je zalog za budućnost naše Hrvatske i naše Bosne i Hercegovine. Na akademiji su govorili brojni uglednici od Vlade Šoljića, povjesničara Ante Nazora do predsjednika vlade Herceg-Bosanske županije Ivana Vukadina. Svi su istaknuli kako je i danas hrvatskom narodu potrebno zajedništvo, a zahvalnost prije svega ide braniteljima i članovima njihovih obitelji. Poručio bih u današnjem trenutku da budemo zajedno kao što smo bili 92. godine, jer prisutne trenutak kao i 92. godine, da se ne dijelimo, da idemo naprijed. Nedostaje li nam danas moralna vertikala general Glasnović? Hvala Bogu, ona uvijek nedostaje. Je li ovo možda prigoda da preispitamo sebe, kakvi smo tu, svako pona osob? Ovo je prigoda da se ponovo skupimo, bez obzira na neke stvari što nas dijele, i da u presudnom trenutku nastavimo svoj put. Ovo je jedna radost, pogotovo današnja vremena, ovo sve što se dešava u svijetu, pa evo malo i te uspomene evociramo, a pogotovo mi je žao prijatelja koji su sa mnom bili i, nažalost, izgubili su život, dali su za sve ono što mi danas imamo lijepo ovdje. A ova brigada je posebno, ima svoje znamenitosti, izgubila je 107 branitelja, ukupno na Herceg-Bosanskoj županiji poginulo u Domovinskom ratu 222 branitelja koji su bili pripadnici HVO-a. I još 40 branitelja koji su sa ovog područja gdje su rođeni i ovdje sahranjeni, koji su bili pripadnici HVO-a. Tako da oko 262 branitelja su poginula na ovom prostoru. Prigodne riječi izrekli su i čelni ljudi Tomislavgrada. Sva ova djeca, sva ova mladost i jesu nešto čemu se mi radujemo i nešto što će produžiti vječnu priču koja će pričati o Hrvatskom vijeću obrani i o brigadi Kralj Tomislav. Dakle, svu našu priču koju smo mi pričali 90. godina, oni će nastaviti pričati kroz svoj život, njihova djeca i djeca njihove djece. Dakle, to će biti zalog i proturječje svim onima koji su nas htjeli izbrisati 90. godina, koji su nas i pokušavaju izbrisati nas ponovno
da Hrvati se ne daju izbrisati iz Bosne i Hercegovine. Ovo je naša zemlja, ovo je naš dom i vječno će biti usprkos svim nedaćama. Blaž, koliko imate godina i je li istina što ovo kaže da ćete vi nastaviti čuvati uspomenu na domovinski rat? Imam 18 godina i u potpunosti se slažem što je rekao gospodin prije mene. Dakle, čuvate uspomenu? Čuvam uspomenu svim srcem svojim. Prije svečane akademije, ispred spomen obilježja u središtu grada su položeni vijenci, a počast poginulim braniteljima su osim predstavnika udruga proisteklih iz Domovinskog rata i hrvatskih dužnosnika iz Tomislavgrada i Kupresa te Herceg-Bosanske županije odali i gosti iz Omiša i Splita. Svi su zajedno molili za duše poginulih i umrlih hrvatskih branitelja u Tomislavgradskoj spomen bazilici. Nakon tri dana bogatog programa petog Hrvatskog iseljeničkog kongresa koji se održavao u Mostaru, doneseni su zaključci i rezolucija u cilju očuvanja hrvatskog identiteta. Detalje donosi kolegica Marlena Knezović. U amfiteatru Sokrat na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, moderatori panela Hrvatskog iseljeničkog kongresa iznijeli su izvješća i zaključke. Pa mi mislimo da je kongres ispunio očekivanja, da su rasprave, diskusije, predavanja jako puno evo otvorili prostora i ukazali na to koje su prednosti, koje su mane, šta je od prošlog kongresa napravljeno, koje su pozitivne točke. S obzirom na širinu kongresa, da su tu doista pokriva različiti raspon tema, svih mogućih spona povezivanja, ovoga što se iskazalo, a o čemu nije do sada bilo riječi, životu poslije COVID-a, što je to COVID konkretno promijenio. COVID je donio puno toga lošeg, ali i dobrog. Primjerice, uvidjelo se kako puno toga može funkcionirati i u digitalnom obliku. Na temelju toga na gospodarskom forumu došlo se do prijedloga kako se poduzetničko umrežavanje može ostvariti kroz razvoj digitalne platforme. I naš prvi prijedlog je da potaknemo Vladu Republike Hrvatske da organizacijski i financijski omogući nastajanje digitalne platforme koja bi uvezala poduzetnike hrvatskih korijena diljem svijeta. Druga naša teza je bila kako visokoškolsko obrazovanje može biti generator gospodarskog razvoja i istodobno mehanizam povezivanja domovinske iseljene Hrvatske i u tom smislu potičemo i hrvatske vlasti u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj da potakne takve procese kroz razne oblike potpora visokoškolskim ustanovama. Donesen je prijedlog rezolucije na kojoj se radilo cijelu noć kako bi se danas ona mogla predstaviti na zadnjem danu kongresa. Rezolucija će biti bazirana na zajedništvu i na nekim točkama, uputama kako ostvariti što kvalitetnije i učinkovitije umrežavanje u gospodarstvu, u znanosti, u sportu. Ovaj jubilarni kongres organizirao se u Mostaru kako bi ukazali na povijesni značaj i ulogu koju su Hrvati Bosne i Hercegovine imali u povijesti matične domovine Hrvatske. U trodnevnom radu kroz rasprave u više panela u prostorijama Sveučilišta u Mostaru govorilo se o odnosima između iseljeništva i domovine, iskušenjima, odnosima u BiH, nastavku trenda iseljavanja, ekonomskim potencijalima, ulozi i djelovanju crkve. Kao što smo čuli, u skopu kongresa održan je niz panela, a mi smo posjetili neke od njih. Kako bi se očuvao hrvatski identitet u iseljeništvu, komunikacijski mediji imaju izuzetnu važnost. Jedan od takvih medija je mjesečni dvojezični list hrvatskih katoličkih zajednica u Njemačkoj. Izdaje ga Hrvatski dušobrižnički ured. Pokušavamo raditi ne samo na medijskom području, nego i šire, okupljajući naše ljude u Njemačkoj na razne načine, dajući im prvenstveno ovu duhovnu dimenziju, a onda okupljajući ih i na drugim područjima kao što su kultura, jezik i tako. Danas možemo sa sigurnošću govoriti da ima oko 600.000 Hrvata u Njemačkoj u više naraštaja od onoga koji je ljudi koji su došli krajem 60-ih, pa kasnije onaj val za domovinskog rata i sad ovaj najnoviji val koji je
koji nas je na neki način iznenadio. Međutim, on još uvijek traje. Radio Vatikan je medij od posebnog značaja za Hrvate u inozemstvu. Skoro 75 godina ovaj radio se emitira na hrvatskom jeziku. Profesor Jerko Valković istaknuo je kako nekad nismo ni svjesni kolika je važnost bila emitiranja ovog radija u poratnom vremenu, kada je vladala napetost između crkve i komunističkog bloka istočne Europe. U ono vrijeme još nije bilo ni Glasa koncila, ni drugih medija i to je bila jedna od glavnih uloga Radio Vatikana u ono vrijeme, dakle informirati. Pogotovo informirati o papinim govorima, papinim enciklikama, o svemu onome što je papa govorio. Evo, ja mogu spomenuti jednu malu, nije anegdota, nego doista istina. Bio sam na jednoj župi, kada su mi, to je bilo prije 30 godina, još ljudi koji su bili živi spominjali kako bi se okupljali na trgovima, imali su jedan, dva radio na nekom mjestu, da bi čuli uživo papin glas. To je njima bilo dakle nešto izvanredno. Naravno, u Rim se nije putovalo, nije bilo hodočašća, tako da to je za njih bio u pravom smislu reći doživljaj. Čuti uživo papin glas. U crkvi se kaže kako su mediji dar Božji, ističe Frajko Skoko, ali isto tako mediji imaju i drugu stranu kada često ne ispunjavaju svoj cilj, nego izvlače iz konteksta i objavljuju neistinu. Mediji na hrvatskom jeziku u dijaspori su uglavnom složni, a osobito mediji koje su imali fratri između Drugog svjetskog i Domovinskog rata, kazao je Frajko Skoko. Zato što je veliki broj naših ljudi selio u Ameriku nakon Drugog svjetskog rata, ali veliki broj fratara. Onda su oni htjeli imati medije, pa čak i svoju tiskaru, i htjeli su, znači, ono što je, ajmo reći, propaganda Jugoslavije bila protiv Hrvata, da oni koliko toliko iznesu svoju istinu, svoje viđenje o svom narodu, a isto tako na veliki broj ljudi koji je došao u Ameriku, da im mogu odgajati, da im mogu davati ali prave informacije, ali i uz svoj pastoralni rad, oni se bavili, tako su imali i tiskaru. Od 1946. do 2007. da su izdavali Danicu, da su izdavali Hrvatski list, pa su imali Etnički institut, pa izdavačku kuću, pa su novu izdavačku kuću Zila. Vremenom mnogi mediji u dijaspori su ugašeni. Danas u tom dijelu svijeta uglavnom komuniciraju s ljudima preko buletina i putem novih medija kao što je Facebook, te imaju dvije radio postaje na hrvatskom jeziku u New Yorku i Chicagu. Ovo je godina u kojoj se konačno ne priča o epidemiološkim ograničenjima. Iako smo zbog nekih drugih globalnih problema u inflaciji, potraga za radnom snagom ne smanjuje se pogotovo u području ugostiteljstva. Provjerili smo kakvi su trendovi po ovom pitanju u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Kao što smo se u vrijeme pandemije pitali što nas čeka na jesen, ista pitanja se postavljaju i sada, jer opći porast cijena ne pokazuje trend opadanja, ali paralelno mnoštvo poslova vapi za radnom snagom, pogotovo u ovom dijelu godine. Kako idu godine, tako se povećava i broj oglasa na oglasnoj ploči službe za zapošljavanje. Naravno, u ovo doba godine tradicionalno najtraženija su ugostiteljska i građevinarska zanimanja. A govoreći o općenitom trendu u statistikama službe, konkretno Hercegovačko-neretvanske županije, već nekoliko godina nema porasta nezaposlenosti. Iako brisanje s evidencije ima različite razloge, uglavnom je riječ o većem zapošljavanju. Što bi ja još naglasila, što se meni čak čini bitnije ovim previranjima, jeste da se vraćaju neki trendovi na godišnjoj razini. Dakle, svake godine opada broj nezaposlene u ovom razdoblju, 4., 5. i 6. mjesec zbog sezonskog rada. Onda se lagano povećava krajem 6., početkom 7. zbog priliva iz obrazovnog kadra, što maturanata, što radnika koji su radili na određeno radno vrijeme. I ti u biti kratkoročni trendovi pokazuju poboljšanje kao takvo. Iako zainteresirani za sezonski rad, pogotovo kao prvo radno iskustvo, mnogi ga prihvaćaju sa zadrškom jer do njih dolaze različite priče. No u Mostarskoj turističko-ugostiteljskoj školi tih problema nemaju ni kod upisa ni kod zapošljavanja. Stvarno nema problema sa upisima. Mi nismo osjetili ovo iseljavanje naših obitelji van jer najvjerojatnije su roditelji svjesni da ova zanimanja koja mi ovdje produciramo zapravo garantiraju zaposlenje, jer naših učenika nema na birovu. Dakle, svi oni koji žele rad, tu imamo mi po oglasima u nas, u hodnicima, po 5-6 ponuda na Dubrovnik, Split, u Međugorje, u Njemačku, u Irsku i tako dalje, ali vjerujte mi da u zadnjih godinu, dvije dana najbolje uvjete daju Hrvati. Najbolje plaće od 10 do 12 tisuća kuna za konobare i kuhare i hrana i spavanja, što je jedan veliki dio. Poslodavci koriste i programe sufinanciranja zapošljavanja.
financijskih sredstava je manje nego što su objektivne potrebe, ali u ovakvim vremenima za postojeću radnu snagu cjeloživotno učenje je itekako poželjno. Te kratke obuke u nekom zanimanju, u nekim poslovima su postale trend u biti u Europi kako doskočiti nedostatku radne snage, a vjerujem da će to i kod nas biti budućnost i da će se ta priča širiti i dalje. Tržište rada je fleksibilno, a takva su i znanja osoba koje se zapošljavaju. Ako se vratimo u ugostiteljstvu, iako se sve može naučiti, poslodavcu je nemjerljivo vrijedniji, obučen i spreman djelatnik. Meni je iznimno žao što ne možemo školovati toliki broj učenika koliko tržište traži. Jer imate škola koje školuju djecu i opet dođu kod nas polagati za kuhare, konobare, hoteljersko-turističke tehničare, slaščare, nutricioniste. Mi imamo i to zanimanje nutricionista, nema ga niko u federaciji osim nas. Sad neke škole će to uvesti, mi smo se sjetili to na vrijeme. Za ugostiteljstvo možemo čuti ocjene kako je sektor koji prvi raste i prvi pada u krizna vremena. Nadamo se da spomenuta jesen neće donijeti granicu, kada većina stanovništva neće moći izdržati trenutni životni stil i standard, te time povući i mnoštvo ostalih gospodarskih grana. A otvaranje novih radnih mjesta glavni je cilj projekta Europske unije, kojeg u suradnji s partnerima provodi Tehnološki park Linovate iz Livna. Ono što privlači možda i najviše pozornosti je obuka novih turističkih vodiča. Lokalno partnerstvo za zapošljavanje Livno je jedno od 20 partnerstva uspostavljenih u BiH u okviru projekta Podrška Europske unije lokalnim partnerstvima za zapošljavanje, kojeg financira Europska unija sa 4 milijuna eura, od čega za Livno ide 160 tisuća eura. Projekt je usmjeren na upošljavanje neuposlenih osoba, točnije njih bar 30, a preko 60 bi ih trebalo proći određenu edukaciju. Ovim projektom je zamišljeno da se zapravo zaposle osobe koje su trenutno nezaposlene od 18 do 29 godina i osobe koje su znači starosne dobi od 50 do 60 godina. Našim projektom mi smo predvidjeli obučiti i zaposliti nekoliko stolara, 3D modelara, turističke djelatnike, prvotno turističke vodiče i voditelje turističke poslovnice. Linovate i 10 partnera u projektu su potpisali međusobni sporazum o suradnji, koji podrazumijeva razumijevanje, poštivanje i stalnu komunikaciju. Svaki od partnera u procesu dokvalifikacije, prekvalifikacije ili pokretanje novog vlastitog posla polaznika do novih stolara, stočara, 3D modelara i turističkih vodiča imat će svoj posao i zadatak u projektu. Naša uloga je ovoga puta bilo kreiranje Excel baze podataka ranjivih kategorija na Zavodu za zapošljavanje, a to je ciljna grupa od 350 osoba koju smo mi napravili, kreirali. Kreiranje Excel baze podataka ranjivih skupina, to su osobe sa invaliditetom, dakle ciljna skupina, drvno-prerađivačka kategorija ljudi i turistički vodiči. Naš zadatak u projektu je kreirati i nabaviti dva edukacijska programa, stolare i 3D modulare za potrebe livenjskih poduzetnika. Kad prođu edukaciju, oni će dobiti uvjerenja, to je certifikate o osposobljenosti. U teorijsku obuku koja će se odvijati u Narodnom sveučilištu, praksa će se izvoditi kod naših partnera za stolare i za 3D modulare. Grad je partner u ovom projektu kroz uređenje Livanjske turističke zajednice koju smo, eto rekao bih, formirali prošle godine, ove godine smo izabrali predsjednika, uređenje prostora Livanjske turističke zajednice za koju vjerujemo da će u budućem periodu zaživjeti i raditi ono uistinu zbog čega je i osnovana i sigurno da su ovakvi projekti zajednički sa jednom širinom važni za grad Livno, za našu zajednicu i prije svega rekao bih za mlade ljude kao jedna prilika za nova radna iskustva i za upošljavanje. Obuka novih turističkih vodiča je ono što ovom projektu privlači možda i najviše pozornosti. Naime, Livenjski kraj u posljednje vrijeme sa etabliranjem divljih konja kao turističke atrakcije privlači veliki broj turista, a kroz godine je broj obučenih vodiča bio neznatan. Za sada je registrirano na cijeloj području Hercegbosanske županije samo 3 turistička vodiča, s obzirom da je turizam gospodarska grana koja je u ekspanziji u našoj županiji. Vidjeli smo skupa sa partnerima da su turistički vodiči, voditelji poslovnica nešto što je nedostaje. Znači manjka te radne snage i odlučili smo se da jedan od ovih programa za obuku bude priprema za polaganje stručnog ispita u turizmu vezano za turističke vodiče i voditelje poslovnica. Planirano trajanje projekta kroz koji bi Livno i Herceg-Bosanska županija trebali dobiti nove turističke vodiče, stolare, stočare i 3D modelare je 21 mjesec.
Korupcija je pojava na koju nije imun ni zdravstveni sustav. Da bi se takve pojave smanjile, to jeste omogućilo pacijentima anonimne prijave loših praksi, u Ljubuškom domu zdravlja u tijeku je projekt SMS protiv korupcije. O čemu je riječ i kakvim se pokazao u ovoj ustanovi, tema je idućeg priloga. Problemi sa zdravljem su stres za svakog čovjeka. Upravo u takvoj životnoj situaciji očekujete kvalitetnu uslugu, a pogotovo uslugu za koju nećete morati dodatno novčano stimulirati svog liječnika, što je nažalost praksa koja se još nije iskorijenila. Idete u zdravstvenu ustanovu po svoju uslugu, ali često liječniku činite dodatnu uslugu. Ali mislim da svi znamo što je razlika između znaka zahvale i korupcije. Upravo korupcijom se bavi jedan pilot projekt koji se provodi ovdje u Domu zdravlja Ljubuški. Pacijenti Doma zdravlja Ljubuški odnedavno mogu očekivati SMS poruke na svojim telefonima na koji će moći anonimno odgovoriti je li netko zatražio novac za zdravstvene usluge, ali će moći podijeliti i pozitivna iskustva u radu liječnika i medicinskog osoblja. Vodstvo Doma zdravlja je prihvatilo projekt SMS protiv korupcije gledajući dugoročnu korist. Mi smo s naše strane ponudili mogućnost, pitanje je hoće li netko s druge strane tu mogućnost prihvatiti ili neće. Ali znači nema nikakve, ne daj Bože, prisile ili bilo čega drugog, znači na potpuno dobrovoljnoj osnovi. Nakon toga kad ovaj projekt bude pri kraju, mi ćemo analizirati te prijave, vidjeti kako postoje li određeni veći broj prijava za iste naše djelatnike, za slične stvari, odnosno koruptivne aktivnosti i na osnovu toga procijeniti, odnosno proslijediti te prijave nadležnim institucijama dalje na postupanje, kao što je to rađeno i u drugim državama. Voditelj projekta Ivan Mlinarević je preko British Councila te programa Europske unije za mlade državne službenike u BiH, koji se odnosi na reformu javne uprave, ponukan uspjehom slične priče u zemljama koje su imale velikih problema s korupcijom, kao što je Albanija, odlučio ponuditi ove jednostavne, a učinkovite mehanizme. Pokazalo se da nisu imali nikakvih žalbi, da nije zadirano prava pacijenata. Eto, prva tih dva mjeseca dobili su povratnih od 33.000 poruka što su ih poslali, dobili su oko 11.000 poruka koje se direktno odnosilo na samu korupciju u Tirani, dok su ostale poruke bile u smjeru pohvala doktora koji su radili etički i koji su uredno izvršavali svoje obaveze. Kao i prema svakom novitetu i prema ovome je bilo skepse i sa strane uposlenika Doma zdravlja i pacijenata. Inače, zahtjevan liječnički posao ovime bi trebao dobiti dodatno priznanje u smislu boljeg vrednovanja rada pa i bolje organizacije posla. Nemamo nekakvih odlazaka naših djelatnika, nemamo nekih pretjeranih žalbi vezanih za opterećenje što se tiče posla i svega ostalog i mislimo da imamo dosta dobre uvjete, trudimo se poštovati kolektivni ugovor, odnosno sve obveze nas kao poslodavca. I ranije je bilo sličnih pokušaja poboljšavanja usluge kroz poštanske sandučiće u koje su pacijenti mogli ostaviti svoje viđenje rada Doma zdravlja. Za sada se ovaj projekt pokazao uspješnim, a plan je slične mogućnosti dati i drugim institucijama. Nakon toga bi išli dalje na državne razine, federalnu, dakle u sve ove administrativne jedinice koje imaju doticaja sa populacijom i ljudima koji su direktno, ja bih rekao, nekad u nekim fazama imaju mogućnost ostvarivanja koruptivnih djelatnosti. Dakle, ići će i na policiju, na geodetske ustanove. Kako tvrde sugovornici, ovime se ni na koji način ne zadire u prava pacijenata, njihove podatke i slično, a minimalan tehnološki i organizacijski iskorak je dovoljan da se stane na kraj pojavi na koju nije imun ni jedan kraj Bosne i Hercegovine. Prvim samostalnim koncertom ženske klape Dišpet, kojim je obilježeno 5 godina postojanja, počelo je obilježavanje Dana općine Kiseljak. Program je i ove godine uistinu raznovrstan i bogat. Među ostalima bit će održane manifestacije poput Međunarodne likovne kolonije Planinski krajolik, Dani Joze Penave na kojima će nastupiti Narodni orkestar Mostar, a Sarajevski Kiseljak povodom 130. godišnjice postojanja sugrađanima daruje koncert popularne vane. S
Hladno, nježno, uhu ugodno, tako klapa dišpet uzveliča svaki kulturni događaj u Kiseljaku. Već 5 godina bilo je potrebno puno volje učenja i uvježbavanja, ali sve su i bivše i današnje članice klape imale osnovna 2 preduvjeta – prirodnu nadarenu za glazbu i želju učiniti nešto dobro i korisno za svoj grad, ali i za vlastito zadovoljnije življenje, jer glazba ima i smirujući terapeutski učinak. Mi smo zbilja, kako sam rekla malo prije u govoru, kroz ovih 5 godina i same prolazile, znači, i proživljavale bure i bonace. Znači, zajedno smo plakale, smijale se i na kraju opet pjevale. I pjesma je ta koja nas u biti i održala da postanemo jači i snažnije izlazimo iz svih tih nedaća koje su nas zbilja zadesle. Od bolesti, gubitka voljenih osoba, bilo je jako teško, ali evo, opstale smo. I ovo večeras, recimo, bilo je, vi nježno izvodite ove poznate već kompozicije. Ima tu neke nježnosti koja privlači. Pa klape inače pjevaju iz duše, jel tako? Nama su naši glasovi instrument. Nama ne treba instrument, znači mi pjevamo ono iz dubine duše. Evo. Na koncertu su se dišpetice predstavile s 3 bloka pjesama s naglaskom na izvornu klapsku pjesmu pod ravnanjem profesorice glazbene umjetnosti Melise Marije Zerdo. Nije važno imati glazbeno obrazovanje, važno je imati jaku volju i veliku volju. Ono što je mene na neki način promijenilo jeste ta bliskost koja se rijetko susreće u našem profesionalnom poslu. Zajedništvo i lijepa pjesma. U okviru bogatog programa obilježavanja Dana općine 20. srpnja, Klapa Dišpet će sredinom srpnja biti i domaćin 1. susreta Klapa u Kiseljaku. Tu su i brojni drugi sadržaji, predstavljanje knjiga Dani Joze Penave, u okviru kojih će nastupiti Narodni orkestar Mostar, bit će upriličena i Međunarodna likovna kolonija Planinski krajolik, a 19. srpnja će koncert imati Ivana, a njime će poduzeće Sarajevski Kiseljak obilježiti 130 godina postojanja. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pažnji, želimo vam ugodan ostatak večeri.